hodočašće s Gospom kroz sela naše Župe. Tradicija hodočašća u našoj župi Tolisa je stara koliko i sama župa, dakle više od 200 godina. Isuse blaga i ponizna srca. Najstarije tradicionalno hodočašće je Gospi od Anđela u Gornju Tramošnicu, koje je ujedno i najstarije marijansko hodočašće u cijelom sjevernom dijelu Bosne i Hercegovine. Na ovo hodočašće bi se krenulo ujutro poslije mise i blagoslova 1. kolovoza. Na ovo hodočašće od oko 22 km idu i mnogi naši stariji sumještani, neki čak i sa 80 i neku godinu, a isto tako i djeca, pa bi se putem više puta odmaralo. Povratak kući je sutra dan na Gospu od Anđela 2. kolovoza nakon svečane svete mise i blagoslova, oko 13 sati, a pred našu crkvu bi stigli oko 20 sati. Po dolasku bi ih dočekalo mnoštvo vjernika uz zvuke zvona naše Posavske katedrale. Hodočasnici bi ulazeći u crkvu na koljenima išli naprijed do oltara, a pred oltarom bi svaki hodočasnik poljubio križ i onda zauzeo mjesto negdje u crkvi. Što bi svi ušli i poljubili križ, župnik bi uputio nekoliko riječi hodočasnicima, a onda bi nakon kratke molitve i zahvale blagoslovio sve nazočne. Upravo na ovom hodočašću je i nastala naša najomiljenija hodočasnička pjesma Faljen Isus Marijo, koja se uvijek pjeva na svim hodočašćima i procesijama kao i na svim marijanskim blagdanima. Naši župljani svake godine 26. srpnja tradicionalno hodočaste i Svetoj Ani u Domaljevac. Pored ova dva tradicionalna hodočašća, u našoj župi je 2012. godine započelo jedno novo hodočašće s Gospom kroz sela naše župe, koje je za kratko vrijeme postalo jako omiljeno u našem narodu. Ovo hodočašće je predložio i osmislio dr. Fra Zvonko Benković, rodom iz Ugljare. Ideja je zapravo nastala 2012. godine, a povod je bio da se na ovaj način obilježi 100 godina od posvete naše crkve, koja je bila posvećena na Veliku Gospu 1912. godine. Hodočašće započinje u crkvi nakon zajedničke molitve i blagoslova. Potom se od crkve ide pješice rutom dugom nepunih 20 km kroz sva sela naše župe, a u svakom selu bi se ispred mjesne kapele napravila stanka. Svećenik, trenutno to čini Fra Zvonko,
bi zajedno s hodočasnicima izmolio posvetnu molitvu našoj velikoj Gospi, a zatim bi udjelio blagoslov svima prisutnima, kao i onima koji nisu u mogućnosti nazočiti molitvi i blagoslovu. Posebno bi u molitvi spomenuo starije i nemoćne. Gospi našoj nadi, blažena djevice Marijo, na nebo uznesena, Majko naša, zagovornice, štite i obrano, molimo Tvoju svetu pomoć. Zagovare nas kod svoga Sina Isusa Krista, dok se posvećujemo njegovu i Tvome presvetom srcu. Blagoslovi naše obitelji, očeve i majke, sinove i kćeri. Ujedini nas rasute i slomljene, povrijeđene i nemoćne, nesigurne i slabe. Zaštiti nas pod svojim plaštem milosti, od svakoga zla i progona, pogibelji i stradanja, tvrdokornosti srca i nevjere, oholosti i nijekanja vjerskih istina. Blagoslovi mlade i stare, bolesne i nemoćne, očajne i zapuštene, osamljene i zaboravljene. Marijo, nado naša i utjeho, dok hodočastimo ovom zemljom, učvrsti našu vjeru, usavrši u ljubav, u potpunom predanju Bogu Otcu, po milosti Duha Svetoga, to te molimo po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. I neka vas Gospodin blagoslovi i neka vas čuva. Amen. Neka vas licem svojim obasja i milostiv neka vam bude. Amen. Neka pogled svoj Gospodin stvrne na vas i mir vam podari. Amen. I sve nas blagoslovi i sačuva trojedini Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Hvaljen Isus i Marija. Nakon što bi prošli kroz svih 5 sela, hodočašće bi završilo ponovno pred crkvom gdje bi se oko pola noći slavila misa ponoćka, kojoj bi prisustvovao veliki broj vjernika, što onih koji su pješice hodočastili, što onih koji bi došli zajednički slaviti misu. Ono što naša hodočašća čini duhovno lijepim i vrijednim je to da su gotovo cijelim putem popraćena zajedničkim pjevanjem duhovnih pjesama, moljenjem krunica, zazivima, litanijama i drugim molitvama. Kroz čitavu godinu pobožni narod naše župe dolazi Gospi u najdražu nam crkvu. Ovim hodočašćem Gospa kao da želi uzvratiti ljubav svojoj vjernoj djeci. Ona zajedno sa svojim štovateljima posjećuje svako selo, sve žitelje naših sela i dijeli nam svoj majčinski blagoslov. Na prvom hodočašću 2012. godine je ispred crkve krenulo oko 650 hodočasnika, a njihov broj je rastao iz sela u selo, jer bi se u svakom selu procesiji priključivali novi hodočasnici. Krenuvši ispred crkve, hodočašće je vodilo najprije u Matiće, gdje bi ispred kapele bila napravljena prva stanka. Iz Matića je ruta vodila u Kostrč, zatim u Ugljaru, pa u Donju Mahalu i na kraju u Tolisu. Putem ispred dvorišta bi ljudi upalili svijeće. Stanica bi u svakom selu bila ispred mjesne kapele gdje bi svi zajednički, kao što je već spomenuto, izmolili posvetnu molitvu, a nakon molitve bi fra zvonko udjelio svima blagoslov. U svakom selu bi hodočasnici bili obilno počašćeni s raznim vrstama kolača, voća i pića, koje bi domaćini i mjesne zajednice u izobilju pripremili. Na završnoj misi ponoćki pod zvonicima naše crkve te prve godine tadašnji gvardijan fra Marijan Živković je zahvaljujući hodočasnicima na sudjelovanju rekao i da ćemo to ponoviti nakon 200 godina od posvete. Međutim, odmah se osjetilo u zraku da svi žele da se to svake godine ponovi i tako je s radošću i nastavljeno. Ovo hodočašće je brzo postalo jako omiljeno u našem narodu.
kako kod domaćih župljana, tako i onih što žive i rade u inozemstvu, pa je broj hodočasnika iz godine u godinu sve više rastao. Ove godine, kad smo po 14. put hodočastili s Gospom kroz sela naše župe, je broj hodočasnika, slično kao i prethodnih nekoliko godina, dosegao nekoliko tisuća. Stječe se dojam da je cijela župa tu večer više ili manje na nogama i da svi prema mogućnostima sudjeluju u procesiji u zahvalu Gospi za njezinu blizinu kroz cijelu godinu. Ovo hodočašće je ujedno i duhovni uvod u proslavu našeg patrona Velike Gospe, naše zaštitnice. U početku je hodočašće bilo petkom uoči Velike Gospe. Ukoliko bi petak pao na jedan od 3 dana trodnevnice, onda bi se termin pomaknuo na petak tjedan dana prije. Sada, radi lakšeg organiziranja i planiranja godišnjih odmora župljana u inozemstvu, je dan hodočašća fiksiran na 10. kolovoza. Tog dana nema vjenčanja u našoj crkvi. Time naši svećenici žele zaštititi one koji žele hodočastiti da ne budu nečijim vjenčanjem onemogućeni sudjelovati u tom duhovnom župskom događaju koji nam je svima prirastao k srcu. Svi sudionici ovog hodočašća uvijek se osjete obogaćeni i duhovno ispunjeni uz želju da i iduće godine sudjeluju.